je odluka koji kremasti kolač napraviti, a tako da ga svi u obitelji vole prilično teška, jer svakome je draže nešto drugo. Ali kada su u pitanju kremaste plazma kocke, rasprave nema, svi ih obožavamo i zato ću danas s vama podijeliti upravo taj recept. Za ovaj ćemo recept prije svega ispeći jedan fini biskvit, zatim ćemo napraviti i kremicu, sve to skupa spojiti, napraviti prilično jednostavno preukusan desert. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, po provjerenim receptima na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavešteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti ove fine plazma kocke. Treba nam ukupno 6 jaja, znači pripremite si i 2 posude kako biste mogli odvojiti bjelanke od žumanjaka. Znači, za početak odvajanje. Od bjelanjaka ćemo posebno napraviti snijeg, znači zato smo i odvajali u posebnu posudu, da bismo ga kasnije mogli spojiti sa onim što ćemo napraviti sa žumancima i sa svim ostalim sastojcima. Žumancima dodamo svu predviđenu količinu šećera, kao i vanilin šećer, i za početak ih promiksamo. Kad su se žumanjci sa šećerom onako malo zgustili, postali svjetli, dodamo predviđenu količinu ulja i miksamo par minuta da se i to fino spori. Suhe sastojke ćemo prije dodavanja ovako prosijati kroz sito, kako bismo bili sigurni da nema nikakvih grudica. Znači, možemo ovako sve zajedno, znači i kakao, i brašno, i prašeno pecivo, lagano ovako usipati. I sada ćemo u dva navrata to i promiksati. Ne sve odjedanput, nego jednostavno kako bi se smjesa ljepše povezala. Na kraju ručno dodamo ovaj posebno tučeni snijeg od bjelanjaka u nekoliko navrata i lijepo ga ovako ručno, polaganim pokretima umiješamo. Ovako pripremljenu biskvitnu smjesu sada izlijemo u lim za pečenje. Lim prethodno treba namastiti, znači možete ga nauljiti ili premazati tankim slojem maslaca i dobro pobrašniti kako nam se biskvit naravno nakon pečenja ne bi potpuno zalijepio. Lim neka bude onako nekakve srednje veličine, jer ako budete koristili onaj veliki lim iz pečnice, jednostavno on će biti preveliki. Ovu smjesu sada samo ovako ravnomjerno nanesemo preko cijele površine kako bi svuda bilo jednako ravno. Vidjeli ste da smo stavljali prilikom umiksavanja kod onih suhih sastojaka da sam koristila i kakao. Upravo od toga kakvu vrstu kakao koristite će vam biskvit biti manje ili više smeđi, odnosno svjetliji ili tamniji. Pa recimo ako koristite onaj obični kakao koji se može staviti u mlijeko pa napraviti kakao napitak koji već obično bude i zaslađen, a možete koristiti i taj, onda će vam biskvitna smjesa biti dosta svjetlija jer je taj kakao svjetliji u odnosu na onaj klasični kakao za kolače, tako da i tih čak ima različitih vrsta. Znači, nemojte se uznemiriti ako napravite ovaj kolač i biskvit vam bude recimo svjetliji nego moj ili tamniji u odnosu na ono što vidite kod mene na fotografijama. Sve je to isto, okus će biti isti, ali puno ovisi koju vrstu kakao koristite. Biskvitna smjesa nam je sada spremna za pečenje, pečnica neka bude zagrijana na 180 stupnjeva i ovo ćemo sada peći nekakvih 25 do 30 minuta. Pa ako dođete provjeriti nakon 25 minuta, bocnite kroz sredinu sa jednom drvenom čačkalicom i ako ona izađe suha, znači da je biskvit gotov. Biskvit nam je pečen i sada odmah dok je biskvit još ovako vruć, prelićemo ga sa čokoladnim mlijekom, ovako ravnomjerno. Prelijevamo biskvit dok je još vruć kako bi se mlijeko što bolje upilo i kako bi nam biskvit bio što sočniji. A s obzirom da ga zalijevamo sa čokoladnim mlijekom, vidite i sami da je to čokoladno mlijeko onako malo gušće nego kada bismo samo sa običnim mlijekom zalili. To će ovom kolaču dati baš još jednu posebnu i sočnost i jako, jako finu aromu. Evo ga, iako vam se možda čini da je puno ovog sada čokoladnog mlijeka gore, bez brige. Ovaj se biskvit sada ovako mora potpuno ohladiti, znači a taman imamo dovoljno vremena dok se on lijepo ohladi da napravimo kremicu. Za kremicu ćemo mileramu dodati svu predviđenu količinu šećera u prahu i za početak mikserom to spojiti.
pomalo ovoj smjesi dodajemo mljeveni plazma keks i konstantno umiksavamo. I na kraju svega, još ovoj smjesi, dodamo posebno tučeno vrhnje za šlag. Vrhnje za šlag ne mora biti istučeno onako u potpuno čvrsti šlag, vidite i sami da je malo mekše, zato što ćemo ga sada još jedan put mikserom promiksati sa cijelom ovom smjesom, pa će biti taman dovoljno čvrsto. Na ohlađeni biskvit sada samo nanesemo ovu finu kremicu koju smo napravili. Kremicu nije potrebno prethodno hladiti, nego odmah kada sve skupa umiksamo, pravi tren da nanesemo na prohlađeni biskvit. Sada samo sve lijepo ovako ravnomjerno razmažemo preko cijele površine. I za kraj rasporedimo slatko vrhnje ili čvrsti šlag preko svega. Ja svakako najviše volim koristiti baš ono pravo mliječno vrhnje za šlag jer mi je puno boljeg okusa nego bilo koji onaj biljni pripravak. Tako da evo na vama je odluka koju vrstu šlaga ćete staviti preko ovog kolača, ali svakako ga stavite bez šlaga, to jednostavno nije to. U svakom slučaju ovaj šlag ili ti ovo tučeno slatko vrhnje lijepo opet razmažemo preko cijele površine. I evo ga, naše fine kremaste plazma kocke su gotove. Znači možete ako želite od gore još malo staviti možda nekakve naribane čokoladice ili možda još dodatno keksa, ali doista nema potrebe. Ja kada radim ovaj kolač, uvijek ga radim upravo na ovaj način koji sam vam pokazala. Ono što sada moramo je ostaviti kolačić da se dobro rashladi i nakon toga ga poslužiti. Uvijek ga poslužim rezano ga na kocke. Nadam se, dragi ljudi, da vam se svidi ovaj recept. Probajte napraviti što prije, jako je kremasto i jako je fino. Svi sastojci koje sam koristila u ovom receptu dolje su vam svakako u opisu videa. Prvo se ih potražite, napravite i pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo. I naravno, budite uz recepte neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!